To je posebno je to evo što smo u 3 države regije i što na svakom putovanju u stvari imamo i Hrvate i Srbe i Bošnjake, Bosance, generalno. Tako da svaka grupa se spaja iz te 3 države. Bude tu i Crnogoraca, Makedonaca, Slovenaca, ali najviše je Srbija i Hrvatska, to je neka posebnost. A s druge strane i nama je lakše, pošto imamo veće tržište i onda puno lakše se putovanja sama održe, puno lakše nam je skupiti taj broj ljudi za putovanje i onda imamo puno više putovanja i bolju ponudu i evo, to sve nekako vuče jedno drugo. Nakon toga, jer to posebno neka je prijateljstva nakon putovanja i stvarno je to toliko u zadnjih, evo, to 5 godina kako smo mi tu u Zagrebu, ne znam koliko je ljudi putovalo i koliko je tu se prijateljstava razvilo, ljudi se i dan danas posjećuju. Ja isto s kojim sam ljudima putovao to, ne znam, dođu u Zagreb, samo eto da se vide sa mnom ili s još nekim putnicima. Tako da meni je, po mom mišljenju, jako pozitivna priča jedna, sve zajedno. Tu pričamo o outgoingu, u stvari o slanju lokalnih ljudi po svijetu. Evo, baš iz ovog primjera što kažem da nam je sa većeg tržišta puno onda lakše i formirati grupu i sve, to je već pozitivna stvar. Samim tim, ajmo reći, za naše poslovanje je to pozitivno. A s druge strane je dobro i za korisnike, za putnike, zato što imaju veću ponudu. Mislim da i generalno za neku normalizaciju odnosa ili svega da je jako pozitivno. Jer na putovanja su, mislim da generalno na putu prevladavaju pozitivne emocije i onda kroz te tako pozitivne emocije ljudi zajedno još i putuju, nekako stvaraju se te veze prijateljstva koja je možda lakše ostvariti nego na neki drugi način, ne znam, ako su zajedno, ne znam. Znamo za regiju Jugoistočna Azija, Tajland, Vijetnam, Kambodža, Laos i svi znaju svi popularno. Mislim da tu je veliki potencijal da Balkan isto tako postane jedna regija koja ima sve za ponuditi, čak i više nego Jugoistočna Azija. I dosta je različito. Hrvatska ima svoje neke prednosti i ljepote, Bosna opet svoje, Srbija svoje. Tako da s te strane mislim da je još možda potencijal i veći i s te strane da puno više suradnja u tom segmentu može donijeti do puno većih benefita za sve nas u regiji. Balkan u zadnje vrijeme dosta postao ajmo reći generalno što se tiče turizma. Hrvatska pogotovo, mislim tu Hrvatska stvarno prednjači i iz godine u godinu je taj rast ogroman. I tu Hrvatska, na primjer, može dosta pomoći ostalim zemljama u regiji što se toga tiče. Tipa evo baš to kad sam spomenuo Jugoistočnu Aziju, to je isto neki primjer možda Tajlanda koji je tamo najposjećenija destinacija i najrazvijenija zemlja koja dosta samim tim pomaže i ostalim zemljama u regiji koje su dosta tamo manje razvijene. Balkan regija broj 1 u svijetu uopće, znači na tako malom prostoru da se toliko toga može vidjeti, jer kad govorimo od prirodnih ljepota do ostataka starih civilizacija, dakle od Rimljana, Grka, čak i prapovijesnih nekih ostataka, to stvarno rijetko gdje, evo ja ne znam na tako malom prostoru da to postoji. Jer vi možete doslovno, ne znam, tipa u 4., 5. mjesecu možete se skijati i za, ne znam, sat vremena biti na plaži, kupati se. Dakle, mislim da nikakva tu neka velika sredstva nisu potrebna, ali treba se tu malo više i same država, mislim, uključiti. Jer mi smo svi dosta, mislim, tu ljudi sami preuzimaju inicijativu i ni ne oslanjaju se, ni čekaju da će napraviti neko nešto drugi. Tako da što se toga tiče smo dobri i snalažljivi i to
s te neke strane mislim da se dosta to dobro radi. Sad to već se zna, mislim, toliko to dugo funkcionira i neko, iako se i razmišlja kak je to tamo ako idu Srbi, Hrvati, muslimani zajedno, kako će to biti, sad već znaju ako to funkcionira 5 godina i nigdje ništa, znači malo je drugačije, ali u početku je to bilo ipak, i mi sami smo malo se, nije nam bilo svejedno, nismo znali kako će to, iako smo vjerovali u to ne bi otvarali, to ne bi ulagali, vjerovali smo u to, ali svejedno je bila neka skepsa je postojala. I prvo večer smo kao imali, našli smo se, bio neki na krovu bar u hostelu i tu smo se našli onako, na početku je bila malo kao atmosfera, nije bila skroz opuštena i onako, ne znam, pola sata, sat, jedne, dvije pive. Na kraju je ispalo, imali smo takav, tulum, party, feštu, šta god, muzika je se puštala sa svih područja, svi su sve znali pjevat i na kraju je ispalo baš super. I to, ajmo reći, neki početak gdje sam ja onda, i kad sam to vidio sve, onda sam rekao sebi, to je to će biti dobro sve i od tad, mislim, stvarno i je. Svi su otvoreni za svaki oblik suradnje i to ako je samo bitno da pravi ljudi ti koji kontaktiraju, jer to je na kraju najbitnije. Mislim da mi nismo ni svjesni dok ne odemo negdje vani, pogotovo neka mjesta izvan Europe, Azija, Afrika, Južna Amerika, da nismo ni svjesni koliko stvari nama dobro tu i koliko smo sretni, bez obzira na sve što se desilo i to, ali ipak taj neki europski civilizacijski krug, ajmo reći, ipak je puno ispred ostatka svijeta. Znači to generalno mislim i na neko uređenje, koliko god mi mislimo da nismo uređeni, jesmo, u odnosu na većinu svijeta, ajmo reći. Jer mislim da je puno, kod nas, barem u Hrvatskoj, tu sam više i to, pa znam, dosta je to negativnosti, svi gledaju sve samo negativno i sve, a odeš negdje gdje je država još više u rasulu i još manje imaju i sve, ali su ljudi puno zadovoljniji na kraju. Tako da mislim da, kažem, neki moj pogled na Balkan je sad sigurno da su stvari puno bolje nego što mi mislimo, a i kad bi ljudi više putovali da bi onda se, ja mislim, generalno to mišljenje sviju promijenilo.